Lijep pozdrav, gledate poljoprivrednu emisiju Boje zemlje. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. U današnjoj emisiji donosimo. Provjerili smo koliki su ovogodišnji randmani maslinova ulja. U Humu održan festival industrijske konoplje. Vodimo vas na najveći vinogradarski sajam, Enovitis in Campo. Postoci randmani ove su godine neujednačeni. Ovisni su o skrbi gospodara, asortimentu, vremenu berbe, agrotehnici i količini vlage. Kreću se od škrtih desetak do masnih 20 kg od 100 kg ploda masline. Puno suđe, plastike i inox bačve za maslinovo ulje u gotovo 60 uljara u Istri. Dobra je ovogodišnja berba, a još u srpnju pa i kolovozu je pržilo. Pa evo, ja mislim da su svi ove godine, svi proizvođači iznenađeni urodom, jer ljeti kako je nastupila ta suša i kako je bila teška maslinarska godina, očekivanja su bila da će biti puno manja. Međutim, rujanska kiša je spasila taj urod i evo sad se vide rezultati da nije to jedna prosječna sezona, nego da je iznad prosječna sezona. Međutim, pojavilo se čak sada sredinom listopada opet problem sa tom sušom. Međutim, ove noćne rose su spasile situaciju, tako da berba ide dalje, proizvodnja ide dalje i mislim da će biti jedna jako, jako dobra godina. Pa evo, svjedoci smo i toga da evo dvije godine već ili dvije kampanje osjećamo te klimatske promjene. To znači manje godišnje imamo oborina, znači nastupaju više te suše i randmani se pokazuju sve veći. To je iz razloga što su plodovi lakši, akumulacija ulja se uspije napraviti kroz ljeto i na taj način vidimo da plodovi, da maslina je jako izdržljiva biljka i da ona može to podnijeti i na koncu vidimo da su rezultati odlični, to jest da randmani su puno, puno viši nego što su bili prijašnjih godina. Kad je dobar randman, kad uljike daju više od 20 kg, ili možda više nego prošle godine, ili pak više nego susjedu, zadovoljan je i vlasnik vrijednog zrna i vlasnik uljare. Kad urod podbaci, onda su svi krivi. Uljara može utjecati, ne daj Bog, neki kvar, nešto se desi, pa sigurno u onom momentu se izgubi. Međutim, kao uljara maslina, ono što je u maslini, ono uljara iscijedi. E sad, može se i više i manje, ali uglavnom su sve uljare takve da naprave dobro. I ne vjerujem, to su u većinom štorije, ti daš ono što je u plodu, ono, a pogotovo današnji dan, svi bi htjeli svoje ulje, tako da se speže njihov plod i onda dobiju svoje ulje. Jedna posebna cjelina je temperatura prerade. Koliko to utječe? E, to utječe malo na radman, međutim, kod nas svi gledaju da imaju temperaturu što nižu, da bi dobili kvalitetu. Jer svi su počeli gledati kvalitetu, ne kvantitetu. Čak i oni koji rade za sebe doma, gledaju da bi imali bolje ulje nego litru više ili kilu više. Ko što znamo, buža ima niski radman, pogotovo ako je radimo rano da dobijemo pravo onako dobro ulje. I jedan lečino ima srednji radman, ali opet ono visi di se nalazi. Kako ga, ono što smo rekli prije, kako ga ti tretiraš, kako ga hraniš. Tako da, kad vi gledate sortu po sortu, svaka vi otprilike možete računati po radmanu kakav će biti. Ove godine smo krenuli, koliko se sjećam, 4.10. te u početku nije baš bilo brana, ljudi tad još nisu krenuli brati, ali ubrzo, nakon 5-6 dana je jako dobro krenulo i radili, od tog dana radimo 0.24 svaki dan
cijeli dan koliko naši strojevi dozvoljavaju u maksimumu. Te radmani za sad koliko vidim se kreću između 12 i 14% u većini vremena, većini slučajeva. Što se tiče radmana, sam primijetio da Lecino je taj koji malo više baca vani ulja, te pogotovo inače talijanske sorte, ovisi o kojoj pričamo, ali uglavnom. A što se tiče naših sorta, tipo na primjer buža i bilica, one hitaju malo manje, imaju tendenciju negdje oko 10%, tako je u našem slučaju privatno doma imalo 10%. A Lecino zna koji posto više, 12 i tako. Na ovako dobru berbu utjecalo je puno činitelja, od klimatskih i pedoloških uvjeta, izbora asortimenta, kakvoće prerade i naravno, na prvom mjestu škrbni maslinari. On mora svoju maslinu hraniti tako da ona ima sve one tvari koje su im potrebne da bi ona stvarala ulje. A stvar je, recimo, ako nemamo vode, se doda navodnjavanje ili ne znam... I svih agrotehničkih mjera koje treba provoditi. Tako da o radmanima je dosta teško raspravljati. Konkretno ja ove godine nisam vjerovao da ćemo imati takve radmane. Zato što je bila suša velika i razmišljao sam uvijek da maslina nije mogla, nisu mogli kolati sokovi pošto nije bilo vode da ona nosi ulje u plod. Međutim, iznenađujuće je jako dobro. Imamo radmane čak i 20, 21. Mislim, to je jako dobro. Dobro, recimo za bijelicu, ali... Gužve u vršku prerade u uljarama su neizbježne, jer valja preraditi sve i svima. Onima koji dovoze tone i malim maslinarima, hobistima. Što se tiče ljudi koji imaju manju količinu maslina, dakle mi zaprimamo sve, makar pola kile bilo, nije bitno. Ali nama je jako bitno da se ljudi naruče, jer time više dana unaprijed mi možemo pratiti tok maslina, te ako, na primjer, jer mi imamo jedan određeni kapacitet po satu proizvodnje, ako nam dolazi više maslina nego što mi možemo proizvoditi, moramo zaustaviti. Zato što ne želimo da maslina ostaju više dana ili da guraju i tako naprave jedan veliki red ispred ovdje, što je nekad bilo slučajno, pa da se masline jednostavno ne kuhaju u tim boksevima unutra i zapravo unaprijed se ne uništi ulje. To mi želimo spriječiti. I ovogodišnje klimatske prilike i neprilike bit će škola za dalje. Treba zbrojiti dobru praksu i oduzeti ono što je bilo loše. Istra je najmaslinarskija regija na svijetu. Taj status treba održati. U Humu je ove godine održan 6. festival industrijske konoplje. Osim proizvoda na edukativnim radionicama, posjetitelji su mogli više saznati o blagodatima ove biljke. Prije 7 godina okupilo se nekoliko entuzijasta i prvi u Hrvatskoj započeli su s festivalom industrijske konoplje. Krenuli su s ciljem promocije i edukacije o biljci, čiji je ponovni uzgoj u Hrvatskoj legaliziran 2012. godine. Kad smo kretali, bilo je tu, ajmo reći, prve godine, svi su došli, svi su mislili da će kupiti nešto za se napušiti ili tako nešto, ali onda su shvatili u biti svi da nije to ta biljka, nego da je to industrijska konoplja i onda druge godine je to dosta opalo, dosta su ljudi došli samo i isključivo oni koji su znali u biti šta predstavljamo i šta u biti reklamiramo i pričamo o čemu pričamo i tako. Onda je iz godine u godinu u biti sve više dolazi ljudi i evo od ajmo reći tog COVID-a sve više ljudi nekako prepoznaje tu biljku kao dobru biljku za zdravlje, dobru za organizam i nekako sve više raste prodaja, sve više ljudi zanima o toj biljci, šta radi na naš organizam, kako nam pomaže i tako. I evo, i danas su ta predavanja koja će, ajmo reći, ljudima pomoći da saznaju kako koristiti tu biljku u prehrani, kako koristiti biljku u medicini i tako dalje.
U Istri raste interes za uzgojem industrijske konoplje. Široka je paleta proizvoda koji se mogu od nje proizvesti. Od ulja, kozmetike, čajeva do tkanine. Prije 7 lit kad smo tek krenuli, je bilo samo ulje u pitanju. Drugo niš nismo znali, nikako ni ča. I uglavnom svako lito se više se upoznaješ sa tržište, upoznaješ se sa mogućnosti ča moreš delati sa konopljom. I tako smo mi, kako smo proširili asortiman na brašno, protein, čaj, sjemenke i kozmetiku. Da, kozmetiku delam sa uljem. Ulje konoplje mi je najglavnije unutra i ono jako pomore za akcijeme na koži, za probleme kožne i tako, i za hranjenje kože, za zdravlje, ne, zdravlje kože. I uglavnom stavljam ga i u sapune, i u te hidratantne kreme za ruke, šampone, u meleme, kao malo masnija krema za kožu, labela i tako, ne. Interesantno je zato jer vidiš da svaki dan sve više moraš nekomu pomoći. Konoplja je stvarno svestrana biljka od koje možemo svašta napraviti, od građevine, prehrane, medicine, u puno tih znači, proizvoda. Tu imamo za prehranu, koristimo svakodnevno, pravimo ulje, evo tu je ulje. Od konoplje imamo nekakve namaze, imamo kekse, imamo sir koji nam pravi jedna obližnja mljekara Buretići, koji su u svakom pogledu dobri, ali i za ovaj sir su odlično napravili. Imamo kruh, imamo sirni namaz, imamo humus s konopljom, imamo kekse. Svakodnevno koristimo znači konoplju od u prehrani, od kruha, pica, palačinki, ne znam sad sve šta, pašte, svašta nešto, i tvrdim da je konoplja jako zdrava biljka koju treba koristiti ne samo kad čovjek oboli, nego dok je čovjek zdrav u stvari, i ona izbalansira i u organizmu daje jedan jako dobar balans i pomaže u jako puno stvari. I definitivno koristite konoplju, nećete požaliti. 2020. smo otvorili firmu u Motovunu i počeli smo uzgajati konoplju tamo. Uzgajamo ju za cvjetove, za čajeve i uzgajamo uz to kamilicu. Imamo jedan strain koji se zove Murari Kuš, dobio je ime po selu u kojem je ova firma. Cvjetovi se prodaju kao suvenir i imamo jedno par sorta tih cvjetova po mirisu različitim, po okusima različitim. Za ovu priliku na pozive organizatora došli smo na festival konoplje i specijalno napravili za ovu priliku pivo sa konopljom, odnosno sa tostiranim sjemenkama konoplje. I koliko je to uspješno ili neuspješno, evo, ljudi koji su na festivalu mogli su probati, za sad su reakcije dobre. Osim proizvoda, posjetitelji su na edukativnim radionicama mogli saznati više o blagodatima ove biljke. Ja sam imala danas predavanje o samom endokanabinoidnom sustavu i kako te tvari iz konoplje funkcioniraju u našem tijelu. Imala sam i priliku predstaviti svoju knjigu koja je ne dugo nazad izašla u hrvatskom jeziku, prije toga još u njemačkom i slovenskom, tako da smo i to danas podijelili, oziroma predstavili. Poanta celog moga predavanja je bila u bistvu da znamo kako te tvari iz sjemenk i same cvjetova, šta rade u našem tijelu, šta si možemo od njih očekivati. Hvala, evo, ja sam sada treći put ovdje na ovom festivalu. Prva dva susreta sam pričao o iskustvima koje imam u radu sa pacijentima. A u radu sa pacijentima se obično koristi konoplja koja je dekarboksilirana, to jest da se koristi smola u tom koncentriranom obliku, zato što jednostavno ljudi koji su bolesni nemaju tako laku mogućnost da proizvode svoje endokanabinoide za omega 3 i omega 6. Tako da sam govorio o različitim oblicima i iskustvima koje sam imao sa pacijentima. Od raka do autoimunih bolesti, do Parkinsona, Alzheimera i tako dalje. Tako da je spektar je velik. U ovom trenutku mislim da je preko 2000 pacijenata sam imao.
i zapravo nema stanja u kojem nisam se sreo sa nekom od bolešći. Te neke prirodne sile koje se nalaze u svijetu kod nas, znači magnetizam, elektricitet iz zraka, kako se može iskoristiti prirodni izvori održive energije u poljoprivredi ili u nekim takvim granama, znači može i za životinje, za pčele, za kokoši, znači generalno za život. I preko jednostavnih nekih struktura, kao što su spirale, na primjer, ili piramide, iskorištava se znači te geometrijske oblike i ta energija se usmjerava, potencira, jer kroz vodič kroz koji teče neki elektricitet, to je struja, stvara se magnetsko polje. A kao život mi svako imamo svoje magnetsko polje, kao neku auru, tako i biljke imaju svoju auru i onda pomoću toga znači pojačavamo auru biljke, onda je ona jača, otpornija na štetnike, na suše i tako ostale stvari. Do 19. stoljeća konoplja je bila jedna od najbitnijih sirovina, posebno za papir, hranu i tkaninu, a korištena je u pomorstvu i građevinarstvu. Austro-Ugarska je bila najveći svjetski proizvođač konoplje, dok su sredinom 20. stoljeća najveći europski proizvođači bili Rusija, Ukrajina, Mađarska i Jugoslavija. Danas najveću proizvodnju ima Kina. Odlazimo u najveći vinograd sjeverne Italije. Tamo je ove godine održan najveći vinogradarski sajam, Enovitis in Campo. Enovitis in Campo vinogradarski je sajam koji se svake godine održava na drugom mjestu u Italiji. Prezentacija i predstavljanje najnovije tehnologije, materijala i opreme odvija se direktno u vinogradu, gdje posjetitelji mogu iz prve ruke vidjeti kako mehanizacija funkcionira na terenu. Enovitis in Campo uvijek se održava u vinogradima istaknutih vinarija. 2022. godine prvi je put održan u talijanskoj regiji Friuli Venezia Giulia i to u najvećem vinogradu sjeverne Italije. Na 500 hektara prostire se vinograd vinarije Tenuta Cabolani, koja je ovogodišnji domaćin najvećeg sajma vinogradarstva. The organizer of Enovitis in Campo is Unione Italiana Vini. This is the most important Italian association for wine growers. And we organize this exhibition, this event. It's the most famous in Italy because it's a unique format. This is an exhibition for machines and equipment for the vineyard, but you can see the machines working live inside a real vineyard. We change a location every year. So we change the company that hosts the exhibition, and we go all around Italy. This is the first time we arrive in Friuli for Enovitis, the first time here in this company, Cabolani, the biggest of the north of Italy. And we have many, many exhibitors, in total 170 brands. So all the most important brands for technology, vineyard technology, are present here today. Sve potrebno za vinograd, mehanizaciju i raznu opremu posjetitelji mogu vidjeti kako funkcionira u realnim uvjetima u vinogradu. We are now in that fair, in this fair, to present not only agrochemicals, that is the core business of the company, but also biostimulants and special fertilizers. And so this is really a need for the farmers to have less chemical inputs and to use biostimulants
to manage the fertility and the results in the field. So we are now presenting different products, pellets with microorganisms, humic acid substances, and these biostimulants are very important to, I would say, fill the need of the farmers in of the vineyards in this moment. Diciamo che questo evento sta diventando un evento internazionale. Noi oggi abbiamo avuto le visite dalla Georgia, dalla Serbia, dalla Croazia, dalla Slovenia, oltre tutti gli italiani che sono venuti, perciò diciamo che chi è venuto a cercare quello che ha bisogno. This is an hexacopter and it brings a multispectral camera. We use the multispectral camera to analyze the fields and to collect some spectral scenes to know some variability of the fields, like the chlorophyll or the bare soil index or stuff like that. Na ovaj sajam stižu posjetitelji iz raznih zemalja kako bi osim upoznavanja najnovih mehanizacija stekli nove kontakte i iskustva. I have the 10 hectares of vineyard. We have our own species, Sapera we call, that is a black wine. We are in Georgia, actually is the first place which produced wine. We started in 8,000 years ago. And for now the wine business is not like in Italy. There are some of the producers and mainly they are exporting in Russia, not in the Europe, mainly the Russia and the Ukraine, but now when it's a war and nobody is exporting anything. We visit the Enovitis fair because we want to find someone with producer of chemicals to then sell in Georgia. I met some of the factories, some of the producers of this, and they are quite interesting people, and we also want to see how the fair is working. We are trying to make our own exhibitions with our other brands. This mechanization is make the farmer's life much easier than doing everything by hand. And it's quite fast, and it's very important to start working in the same day, stop working in the same day and finish the field in one day. Priliku za posjet sajmu iskoristili su istarski vinari i vinogradari. Za modernu proizvodnju bitno je posjetiti sajmove poput ovog, zato smo i organizirali Zlaćanove putovanje u Italiju, sajam Enovitis in Campo, koje upravo pokazuje mehanizaciju, armaturu u vinogradu, to jest njihovu primjenu i mogu se isprobati razne mehanizacije u praksi. Nikad do sada taj sajam nije bio toliko blizu Istri, samo 200 km od nas, tako da smo iskoristili tu priliku i došli posjetiti ovaj sajam i skupili jedan minibus naših članova. Tu je lijepo sve organizirano, na otvorenome, sve isprobavaju alate, strojeve, tako da sve smo vidjeli kako radi i jako smo zadovoljni što smo tu došli i vidjeli kako to funkcionira. A dobro, cijene su tu negdje kao svugdje, a ponuda je jako velika, bili smo na puno sajmova, ali kao što je tu, nigdje ovako. A jako važno je biti u trendu i mehanizacije dosta nove koje nismo ni vidjeli mi još do sada, tako da je jako zanimljivo pogledati to i vidjeti šta se dešava. Stigli smo do kraja još jedne emisije Boje zemlje. Pratiti nas možete i na našim društvenim mrežama i službenoj stranici www.bojezemlje.hr. Svi video prilozi i sve emisije dostupne su i na našem YouTube kanalu. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Lijep pozdrav!